Pozdrav prijatelji! Jeste li barem jednom stavili pored paradajza s makazama u ruci i pitali se da li da odsječe vrh ili da ga ostavim? Niste jedini. 7. je mjesec, paradajz je kao što vidite zdrav, pun je plodova, prvi plodovi su već počeli, međutim sada dolazi do onog pitanja koje muči hiljade baštovana svake godine. Svake godine baštovani naprave potpuno istu grešku. Neki prerano prekinu rast paradajza i ostanu bez novih cvjetova i plodova, drugi ga nikada ne zakinu i na kraju dobiju mnoštvo zelenih paradajza koji ne stignu sazreti prije hladnog vremena. Zanimljivo je da su oba pristupa pogrešna, ako ne znate kada se vrh zapravo kida. U današnjem videu ću vam objasniti kada se kida vrhovi paradajza i kada to ima smisla, kada ga nikako ne treba kidati i kako jednom potezom možete pomoći biljci da usmjeri svu svoju energiju sazrijevanje plodova koje već ima. Dobrodošli na kanal Svijet voća i povrća, dobrodošli na naš novi video. Prije samog kidanja morate razumjeti jednu vrlo važnu stvar. Paradajz je biljka koja neprekidno raste, dok god ima toplote, vode i hrane, on će stvarati nove listove, nove cvjetove i nove zaperke. To je odlično u maju i junu, ali krajem ljeta situacija se mijenja. Biljka troši ogromnu količinu energije na rast, dok istovremeno na sebi nosi desetine plodova koji neće svi sazreti. Tako da vrijeme je da vam pokažem kako se to zapravo radi. Kada dolazimo do pitanja da li kidati zaperke, odnosno kada kidati vrhove paradajza ili ne, bitna je jako jedna stvar. Sve to zavisi od vremena. Ako je tek početak ljeta, prirodno se još 2 do 3 mjeseca toplog vremena, ne morate kidati vrhove. Biljka će nastaviti stvarati nove cvjetove i nove plodove koji imaju dovoljno vremena da sazriju, međutim kada procjeni da je kraj sezone blizu, odnosno kada je vaš paradajz narastao preko 2 metra, kao što vidite u našem primjeru, tada kidanje vrhova paradajza ima smisla. Također, na taj način poručujete biljci da više energije troši na stvaranje plodova, odnosno na ukrupnjavanje plodova, nego na rast paradajza u visinu. Rezultati će biti krupniji, kvalitetniji i brže sazreju plodovi. Kada govorimo o kidanju vrhova, to se radi sljedeći način. Pronađite posljednju cvjetnu granu ili posljednji grozd plodova koji želite ostaviti. Iznad njega ostavite 2 do 3 zdrava lista. Tek nakon toga odstranite vrh biljke. Ti listovi tu nisu slučajno, oni nastavljaju hraniti posljednji grozd i pomažu da plodovi pravilno sazriju. Ako odsiječete vrh odmah iznad grozda bez jednoga lista, biljka gubi dio sposobnosti da te plodove hrani. Postoji situacija kada vrhove nikako ne treba dirati. Ako je biljka slaba, kasnije je posađena ili tek treba ozbiljnije cvjetati, tada je preporučeno da se vrhovi paradajza nikako ne diraju. Drugim riječima, također ne postoji datum za kidanje vrhova. Bitno je kako vaš paradajz izgleda, također jako je bitno za vaše geografsko područje u kojem živite, da li to po vrijeme traje dugo jesen. U takvim krajevima paradajz može nastaviti donositi plodove još sedmicama, pa čak i do polovine 10. mjeseca. Drugim riječima, to je jako pametno i ne treba dirati vrhove. Dakle, po meni kidanje vrhova paradajza je proizvoljno, neki to rade, neki ne rade. Također, kidanje vrhova mora znati da nećete povećati broj plodova, njegova svrha je da poboljša sazrijevanje i kvalitet plodova koji su već formisani. To je velika razlika. Na kraju zapravo jedno pravilo. Ako novi plodovi nemaju dovoljno vremena da sazriju, vrijeme je da zaustavite rast biljke. Ako vremena ima dovoljno, pustite paradajz da raste i da daje ono što je najbolje, a to je stvaranje velikih sočnih plodova. Također u komentaru ostavite da li vi kidate vrhove paradajza ili ga puštate da raste do kraja sezone. U principu to je to za ovaj kratki video, hvala što ste pratili i vidimo se u sljedećem videu.